Dragi prijatelji, danas SDA Tešanj kreće u predizbornu kampanju za lokalne izbore za općinsko vijeće i načelnika općine Tešanj. Kao najjača bosansko-hercegovačka stranka imamo i ovaj put svoje kandidate kako za općinsko vijeće, tako i za načelnika općine Tešanj. Čvrsto rješeni da ne samo potvrdimo uspjeh u izboru načelnika, već i da osvojimo većinu mjesta u općinskom vijeću Tešanj, da bi izbjegli blokade koje smo imali u proteklom mandatu, kao i eventualne ucjene od manjih političkih stranaka i vijećnika. Ovo sve u cilju da uspostavimo puteve razvoja i prosperiteta na cijelom prostoru općine Tešanj, jer je politika SDA izbalansiran razvoj svakog dijela općine Tešanj. Jasno nam je da se u ovom trenutku moramo okrenuti ka tri problema koji napadaju i uništavaju naše društvo, a to su borba protiv nepravde, pravdom i pravičnošću, dati jednake šanse svima, borbom protiv siromaštva, ekonomijom i zapošljavanjem kroz izgradnju ambijenta za investiranje u općinu Tešanj i borbom protiv neznanja, znanjem i obrazovanjem, te borbom za istinu. Dosta nam je nepravde. Nepravde prema SDA, laži, spletkarenja i podvala, negativne propagande. Nepravda uništava sve dobro što smo do sada uspjeli ostvariti zajedno sa vama, naši dragi građani. Pravda, istina i dostojanstvo bosansko-hercegovačkih ljudi nam je imperativ. Nećemo dozvoliti da se više ikad iko poigrava našom čašću, našim dostojanstvom i našom budućnošću. Iako svjetska ekonomska kriza uzima danak i u Bosni i Hercegovini, siromaštvo više nema mjesta u našem društvu. Bosna i Hercegovina je bogata zemlja, vrijednih, poštenih, pametnih ljudi. U tom smislu možemo samo reći da ćemo sve snage na lokalnoj razini usmjeriti ka zapošljavanju, zapošljavanju i zapošljavanju. Mjesta za depresiju ovdje nema. Čemu neznanje? Obrazovanje i sticanje novih znanja su obaveza i šansa. Samo obrazovani ljudi mogu biti korisni sami sebi, svojim porodicama, ali i u svojoj ulici, mjestu, gradu i općini. Nema obrazovanja koje je skupo. Skupo može biti samo neznanje i mrak koji nas može odvesti tamo gdje niko od nas ne želi. U našoj općini mi smo već na praktičnim primjerima strateškog razvoja lokalne zajednice dokazali da je moguće uspješno voditi lokalnu zajednicu, a uspjeh garantirati poznatim modelom koji se zove elektronska uprava, ekologija, ekonomija i zapošljavanje, kulturno-historijska nasljeđa i turizam i kadrovski potencijali mladi. Ovaj model garantira pouzdan razvoj kako lokalne zajednice, tako i BH društva u cjelini. Na implementaciji ovog modela naš načelnik gospodin Šišić je dobio prestižno priznanje menadžer Jugoistočne Europe, na čemu mu i ovaj put čestitamo. Kontinuitet u razvoju može se obezbijediti nastavkom primjene i realizacije ovog modela, ali i sa kandidatom Suadom Huskićem, koji je učestvovao u implementaciji ovog modela, što je dovoljna garancija da naš kandidat dobije vašu podršku na izborima 7. oktobra. Voljeli bismo da danas o tome ne moramo posebno govoriti, ali neprijatelji Bosne i Hercegovine su se potrudili da nam po ko zna koji put skrenu pažnju. Borba za državu još nije gotova. Svjedoci ste pokušaja njene podjele putem ustavnih reformi, ponovnim asimetričnim rješenjima u kojima se marginalizira uticaj Bošnjaka, ali i putem ekonomskog podjarmiljavanja raznim političkim dogovorima daleko od očiju javnosti. Zato su ovi lokalni izbori važniji no ikad. Na njima će se prelamati budućnost Bosne i Hercegovine, naše djece i svi nas. Svjesni smo da i vi to osjećate i da upravo od SDA možete očekivati odgovornost, jer znate da vas nikada do sada nismo izdali. Upravo tako, na sceni nije ništa drugo do izdaja naroda i države. Nove koalicije bi sada da dijele državu i spremaju bošnjačkom narodu geto, nove egzoduse i potpuni nestanak sa ovih prostora. Mi samo možemo kazati da dok je nas i vas u Bosni i Hercegovini patriota koji vole svoju zemlju više nego sebe i dok je SDA ima vašu podršku, neprijatelji Bosne mogu samo sanjati to. Pokazali smo da kad god je bila jaka SDA, jaka je bila i BiH. Zato vas pozivamo da masovno, kao nikad do sad, izađete na predstojeće lokalne izbore i da dobro razmislite kome ćete ovaj put dati svoj glas. Ne gledajte ni prijatelje ni rodbinu, već samo ko će provesti u djelo ono što je zacrtano, jer mi izdati ne znamo.
Lista koja je pred vama je garant provedbe napred navedenog. Nikada nemojte sumnjati u to. Vi koji ste kandidati za općinsko vijeće i načelnika, trudite se da u kampanji objasnite građanima općine Tešanj naše ciljeve i načine realizacije tih ciljeva. Nemojte se boriti za vlast, to jest da budete izabrani. Vlast Bog daje kome hoće i kad hoće. Naše je da uradimo šta znamo i umijemo i da to prezentiramo onima koji biraju. Naša kampanja, kao i do sada, treba da bude umjerena, bez napada na bilo kojeg pojedinca ili političku stranku. Reagirat ćemo samo u slučajima eventualnih napada na naše kandidate ili SDA, a spremni smo se politički sučeliti sa bilo kojom opcijom i po bilo kom pitanju. Lista kandidata za općinsko vijeće, koja je sastavljena od raznih obrazovnih profila, kao i kandidata sa cijele teritorije općine, lista kojom dominiraju mladi kandidati, ali i oni koji krasi iskustvo u radu vijeća, lista na kojoj su i oni koji su branili zemlju, kao i oni koji su bili tek rođeni, lista na kojoj je veliki broj žena koje su brojniji dio stanovništva, lista kandidata koji izdati ne znaju. Naš kandidat za načelnika općine Tešanj Suad Huskić je najbolje rešenje za pouzdan razvoj naše općine i sigurni smo u provedbu zacrtanih ciljeva sa ovim načelnikom, jer bi samo u tome slučaju bio kontinuitet razvoja općine Tešanj, a mi to želimo. Mi volimo ovu zemlju, Bosnu i Hercegovinu, zato je gradimo i čuvamo s ljubavlju. SDA, snaga BiH.